Idemo riješiti jedan problem danas, a s tim problemom susrećemo se svi mi jako često kroz život. A to je taj da se brinemo, razbijamo glavu, oduzimamo si dragocjeno vrijeme i narušavamo naše zdravlje sa situacijama koje su se dogodile. Zapamtite ovu frazu water under the bridge, voda ispod mosta. Šta to znači? To znači da ta voda jednom koja prođe ispod mosta više se nikad ne može vratiti, niti će se vratiti, nego je prošla. Gotovo. Bog, ode. I šta je bilo na toj vodi, bilo je. I to vam treba ostati u glavi. Ako se desi ishod neke situacije kojeg niste planirali ili ste očekivali bolje ili je bio totalni promašaj, sjetite se prvo te izjave. Water under the bridge. Situacija je prošla. Jel' tako? Što jedino možemo napraviti sa njom? Prvo, ako možete, a ja mislim da možete ako se potrudite, probajte dan, dva, samo se maknuti od tog, zaboraviti na to. Jer želimo ući u analizu hladne glave. Jer hladna glava je pametna glava, usijana glava je glupa glava. I to zapamtite. Danas sam pun nečeg što morate zapamtiti. I nakon dan, dva, fino sjednite, mirno, bez ljutnje i analizirajte tu situaciju. Što se dogodilo, zašto se dogodilo, što ste vi dali da ona bude bolja, na što niste mogli utjecati da se ona riješi. I sad imate širu sliku. I sa tom širom slikom možete vidjeti da ste vi mogli možda bolje nešto ili drugačije nešto ili više. Mogli ste vidjeti da možda zapravo i niste vi odgovorni, nego je nešto na što ne možete utjecati. I to je to. Analizirali smo ju, vidjeli smo gdje mi možemo bolje i kako možemo idući puta ako se javi drugačije. I to je to. Ona je prošla, under the bridge, i idemo gledati dalje. Idemo gledati onu vodu koja dolazi i pripremiti se na sve što nam ona nosi.